Da li Dragojević uveliko radi na sebi i svakodnevno na društvenoj mreži Instagram objavljuje kako mršta i kako svoju liniju dovodi do savršenstva. Reality zvijezda u više navrata je išla na estetske korekcije, ovoga puta zadnja korekcija koju radila bile su usne koje je htjela da smanji jer kako ona kaže smetali su joj silikoni koje je davno uradila. Ona to sve snimila i podijelila sa svojim pratiocima na YouTube-u. Dalila je prošla kroz mukotrpan proces mršavljenja, a nije mogla da svoj rezultat i zadovoljstvo ne podijeli sa pratiocima na društvenoj mreži Instagram. Dalila trenutno ima 78 kg, nekada je imala 85. Smanjenje težine itekako je vidljivo u njenim fotografijama. Kako volim ove slike da se smijem sama sebi, znači show. Em sam bila debela, em sam uzimala neke haljine da me učine još većom, jer sam kao htjela da sakrijem stomak. Blagi užas, napisala je Dalila u fotografiju koja je nastala u Šimanovcima prilikom njenog i Dejanovog ulaska u zadrugu. Nemate pojma kako se sada mnogo bolje osjećam, rekla je Dalila.